Bože, Ti si htio da uz Tvoga Sina na križ podignuta stoji majka supatnica. Daj crkvi svojoj da zajedno s njome bude dionica Kristovih muka, te zavrijedi udio u njegovu uskrsnuću. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla i priveo nas u život vječni. Amen. Blagoslivljajmo Gospoda. Bogu hvala.